Bog, dragi mali slušatelji, dobrodošli u Lukine pustolovine. Danas vas čeka jedna mirna priča o slušanju, strpljenju i malim stvarima koje nas mogu usporiti kad je svijet preglasan. Smjestite se udobno i poslušajte priču. Luka i stari sat iz ladice. Luka je tog popodneva sjedio u svojoj sobi i gledao kroz prozor. Kiša je tiho padala, a ulica je bila prazna. Bio je to onaj dan kad se ne ide van, kad su svi planovi otkazani i kad vrijeme kao da ide sporije nego inače. Luka je ležao na krevetu i slušao tiho tik, tak, zvuk koji je dolazio iz dnevne sobe. Sat. Onaj stari zidni sat koji je visio ondje otkad se Luka sjećao. Ustao je i polako izašao iz sobe. U dnevnoj sobi nije bilo nikoga, samo sat i tišina. Tik, tak. Luka je prišao bliže. Uvijek je mislio da je taj sat dosadan, star, običan. Ali danas ga je gledao drugačije. Primijetio je sitne ogrebotine na okviru, blago požutilo staklo i kazaljke koje su se kretale mirno, bez žurbe. Kako ti se nikad ne žuri? Upitao je tiho. Sat nije odgovorio. Naravno da nije, ali Luka je svejedno nastavio gledati. Tada se sjetio nečega. Baka. Jednom mu je rekla da u staroj komodi u hodniku još uvijek čuva stvari koje su nekad bile važne. Luka je otišao do hodnika i polako otvorio ladicu. Unutra su bile fotografije, papiri, mali predmeti i jedan stari sat. Manji, teži, metalni. Uzeo ga je u ruku. Bio je hladan. Na poleđini je bilo urezano ime i godina. Luka je prstima prešao preko slova. Čiji si ti? Šapnuo je. Pokušao ga je okrenuti. Ništa. Sat nije radio. Ali kad ga je prislonio uz uho, učinilo mu se da čuje vrlo tih zvuk. Ne tik-tak, nego nešto sporije, duboko. Kao da sat ne mjeri vrijeme, nego čeka. U tom trenutku čuo je bakine korake. Luka, što to imaš? Luka se okrenuo. Našao sam ovaj sat. Baka je zastala, pogledala sat i lagano se nasmiješila. Ah, taj sat. Uzela da je u ruku i na trenutak zašutjela. Bio je tvog djeda. Luka je podigao pogled. Stvarno? Baka je kimnula. Nosio ga je svaki dan. Nije mu bio potreban da zna koliko je sati, nego da se sjeti da ne mora uvijek žuriti. Luka je ponovno pogledao sat. A zašto ne radi? Baka se blago nasmiješila. Možda radi, samo ne onako kako očekuješ. Luka to nije razumio, ali osjećao je da ovaj sat nije običan i da ovo popodne više neće biti dosadno. Luka je sjedio za kuhinskim stolom i držao sat ispred sebe. Kiša je i dalje tiho lupkala po prozoru, a u kući se čuo samo udaljeni zvuk zidnog sata iz dnevne sobe. Tik, tak. Luka je pogledao stari sat u ruci. Onaj manji, onaj koji nije radio. Pokušao je lagano okrenuti kotačić sa strane. Ništa. Možda je pokvaren, rekao je. Baka je stajala u štednjak i miješala čaj. Možda, rekla je, a možda mu samo treba malo vremena. Luka je podigao pogled. Kako misliš, vremena? Baka se okrenula, donijela 2 šalice i sjela nasuprot njega. Tvoj djed je uvijek govorio da ljudi previše žure, da satovi ne služe da nas tjeraju, nego da nas podsjete da usporimo. Luka je prstima lagano kucao po staklu sata. Ali ovaj uopće ne ide. Baka se nasmiješila. Znaš, ponekad stvari prestanu raditi kad ih nitko ne sluša. Luka nije bio siguran je li to šala ili nešto ozbiljno. Nakon čaja uzeo je sat i otišao u svoju sobu. Sjeo je na krevet
i položio sat pored sebe. U sobi je bilo tiho, pretiho. Luka je ležao i gledao u strop. Prošlo je nekoliko minuta, zatim nešto. Vrlo tiho. Tik. Luka se naglo uspravio. Zadržao je dah. Tak. Pogledao je sat. Kazaljke nisu se pomicale, ali zvuk bio je stvaran. Prislonio je sat uz uho. Tik, tak. Sporije nego zidni sat. Dublje, mirnije. Luka je osjetio kako mu se ramena opuštaju. Ležao je tako i slušao. Bez razmišljanja, bez pitanja. Vrijeme je prolazilo, a on to nije primjećivao. Kad je sljedeći put pogledao kroz prozor, kiša je prestala. Soba je bila ispunjena mekim svjetlom. Luka je sjeo. Kazaljke sata pomaknule su se za jedan mali korak. Radiš, šapnuo je. Ali sat nije ubrzavao. Nije žurio. Kretao se kako je njemu odgovaralo. Kasnije tog dana Luka je pokušao nešto drugo. Otišao je u dnevnu sobu i ugasio televizor koji je netko ostavio uključen. Sjeo je na pod. Stavio sat ispred sebe i čekao. U početku mu je bilo čudno. Ruke su mu same tražile nešto da rade. Ali onda ništa. Samo tik, tak. Sat je radio. A Luka je shvatio da se prvi put tog dana ne osjeća kao da negdje kasni. Kad je mama kasnije ušla u sobu, zatekla ga je kako sjedi i gleda kroz prozor. Što radiš? Upitala je. Luka je kratko razmislio. Slušam. Mama se nasmiješila i nije pitala dalje. Te večeri Luka je stavio stari sat na noćni ormarić. Nije ga navio. Nije ga popravio. Samo ga je ostavio tamo. Prije nego što je zaspao, čuo je tihi zvuk. Tik, tak. Ne kao upozorenje, ne kao podsjetnik, nego kao prijatelj. Sljedećeg jutra Luka se probudio prije nego što je alarm zazvonio. U sobi je još bilo polumračno. Zavjese su lagano lepršale, a iz dvorišta se čulo nekoliko ranih ptica. Luka je posegnuo rukom prema noćnom ormariću. Stari sat je bio tamo. Prislonio ga je uz uho. Tik, tak. Radio je, sporo, mirno. Luka je ustao, obukao se i krenuo prema kuhinji. Zidni sat je pokazivao da nema puno vremena. Mama je žurila. Tata je tražio ključeve. U kući je bilo više zvukova nego inače, ali Luka nije žurio. Sjeo je za stol, pojeo doručak do kraja i obuo tenisice bez preskakanja vezica. Luka, požuri malo, rekla je mama. Luka je kimnuo i nastavio istim tempom. Na putu do škole primijetio je stvari koje prije nije. Pukotinu u pločniku, list koji se vrtio u krug, oblak koji je podsjećao na nešto poznato. Kad je stigao u razred, učiteljica je već bila unutra. Stigao si točno na vrijeme, rekla je. Luka je sjeo na svoje mjesto. Sat u učionici je bio glasan, brz, kao da stalno nekamo gura. Ali Luka nije obraćao pažnju. U torbi je, među bilježnicama, ležao mali, stari sat. Na odmoru prijatelji su pričali brzo, planirali, žurili. Luka ih je slušao, smijao se. Nije osjećao potrebu da stalno govori. Poslijepodne je ponovno padala lagana kiša. Kod kuće Luka je izvadio sat iz torbe i položio ga na stol. Nije ga gledao često. Nije provjeravao kazaljke. Znao je da je tu. Baka je prolazila hodnikom i zastala. Vidim da si ga ponio sa sobom. Luka je kimnuo. Radi, rekao je. Baka se nasmiješila. Onda je tamo gdje treba biti. Navečer Luka je ležao u krevetu i slušao. Tik, tak. Iz dnevne sobe. Iz njegove sobe. 2 sata. 2 ritma. Jedan je mjerio vrijeme. Drugi ga je čuvao. Luka je zatvorio oči i bez razmišljanja uronio u san. Draga djeco, vrijeme ne mora uvijek juriti. Ponekad je u redu stati, duboko udahnuti i poslušati tišinu. Jer kad usporimo, lakše čujemo sebe i ljude oko sebe.
Hvala vam što ste slušali ovu priču iz Lukinih pustolovina. Ako vam se priča svidjela, pretplatite se na kanal kako biste zajedno s Lukom otkrivali još tihe i lijepe pustolovine. Vidimo se uskoro u nekoj novoj priči.